Radije bih bio u tvom naručju nego bilo gdje drugdje na svijetu. Ljubav i sretno ti, Valentinovo. Ja biram tebe i birat ću te zauvijek iznova i iznova. Bez pauze, bez sumnje u trenu. I ponovo ću te nastaviti birati. Kad otvoriš ovaj video, vidjet ćeš da te volim više od svih zvijezda na nebu. Sretno, Valentinovo. Priča se da se samo jednom istinski zaljubiš, ali ja ne vjerujem u to. Svaki put kad te vidim, iznova se zaljubim. Kad se svijet čini ljepšim, a život još vrijedniji življenja, shvatim da sam mislio na tebe. Sretno, Valentinovo.